Dobrodošli na tečaj higijenskog minimuma. Ja sam doktorica znanosti Jasna Nemčić-Jurec, diplomirani inženjer medicinske biokemije i službe za zdravstvenu ekologiju. Današnja tema je higijena hrane i okoline. Što je hrana? Hrana je svaka tvar ili proizvod koji je namijenjen ljudskoj konzumaciji. Pojam hrane uključuje svaku drugu tvar koja se ugrađuje u hranu tijekom njezine proizvodnje, pripreme ili obrade. U hranu ulazi i piće, voda, gume za žvakanje i različiti prehrambeni aditivi koji se dodaju hrani. Što je higijena hrane? To su mjere koje se provode kako bi potrošač konzumirao zdravstveno ispravnu hranu, koja će svojim sastavom odgovarati potrebama organizma te neće štetiti ljudskom zdravlju. Što je zdravstveno ispravna hrana? To je hrana koja ne može prouzročiti štetne utjecaje na zdravlje ljudi ukoliko je proizvedena, pripremljena i konzumirana u skladu s njenom namjenom. Nasuprot toga, hrana može biti zdravstveno neispravna, što znači da je štetna za zdravlje ljudi i nije prikladna za prehranu ljudi. Hranu dijelimo prema njenom porijeklu. Hrana prema porijeklu može biti biljnog porijekla, životinjskog porijekla ili mineralnog. U hranu biljnog porijekla ulaze žitarice i njihove prerađevine, tjestenina i srodni proizvodi, zatim keksi i srodni proizvodi, šećeri, bomboni, krem proizvodi, povrće prerađevine, voće i njihove prerađevine, pojedini začini, te alkoholna i bezalkoholna pića. U hranu životinjskog porijekla ulazi meso i mesne prerađevine, pa riba i njihove prerađevine, med, mlijeko i mliječne prerađevine, zatim jaja i njihovi proizvodi ili recimo životinjske masti. U hranu mineralnog porijekla kao primjer imamo kuhinsku sol. Hranu dijelimo i prema riziku. Prema riziku hrana je podijeljena na niskorizičnu i visokorizičnu hranu. U nisku rizičnu hranu, kao što vidimo na slici, ulazi voće i povrće i to je hrana koja je manje sklona kvarenju. Visokorizična hrana je ona koja je lako pokvarljiva i uglavnom sadrži bjelančevine, visok sadržaj vode. Vidimo da je to meso ili riba ili recimo jaja. Sastav hrane. U sastav hrane, dakle, ulaze osnovne hranjive tvari, a to su bjelančevine, odnosno proteini, masti i ulja, vitamini, minerali, ugljikohidrati, odnosno šećeri i hranjiva tvar koja je sastavni dio hrane je i voda. Što je kvarenje hrane? Kvarenje hrane je svaka promjena u hrani koja je pretvara u opasnu i nepogodnu za potrošnju. Zašto dolazi do kvarenja hrane? Razlozi su utjecaj mikroorganizama ili osekata ili glodavaca. Zatim hrana može već biti neispravna s njiva na njivama i sklaonica, tvornica, odnosno mjesta proizvodnje. Do kvarenja hrane može doći zbog neispravnog transporta, zbog lošeg rukovanja ili same prodaje i problema kod prodaje. Također, hrana može biti pokvarena zbog oštećene ambalaže ili zbog nehigijenskih uvjeta skladišćenja, proizvodnje, prijevoza i rukovanja hranom. Do kvarenja hrane može doći kada miješamo ispravne i neispravne proizvode ili kada dolazi do prekoračenja roka trajanja hrane. Kako prepoznati kvarenje hrane? Možemo ga prepoznati usporedbom senzorskih svojstava sa znakovima kvarenja hrane. Svježe meso ima karakterističnu boju za određenu vrstu mesa, elastičnu konzistenciju i karakterističan miris. Međutim, kad se radi o pokvarenom mesu, radi se o sluzavoj ljepljivoj površini, dolazi do promjene boja na mesu, ono je neugodnog mirisa, može biti i gnjecavo. Kod ribe, ukoliko je riba zdravstveno ispravna, oči su bistre i pune, škrge su vlažne, koža je vlažna, mesto je vrlo čvrsto, potrbušnica je neoštećena i sjajna. Međutim, kod pokvarene ribe,
Oči su utegnute i mutne, škrge su uglavnom suhe, sivo-tamne, ljuske se lako skidaju, a meso je mekano i uz kost je najčešće tamno. Riba koja je pokvarena je vrlo neugodna mirisa. Kad govorimo o voću i povrću, ukoliko je zdravstveno ispravno, ima svoja određena organoleptička svojstva koja su karakteristična za vrstu voća i povrća, međutim, kada dolazi do kvarenja, prisutna je gnjecavost, gnjilež, pljesnevost ili crvljivost. Također, kad govorimo o jajima, kod zdravstveno ispravnih jaja, ljuska je čista, neoštećena, bjelanjice je bistro i prozirno, žumanjice je uglavnom nepokretljivo ili neznatno pokretljivo, za razliku od pokvarenog jaja gdje mogu biti različiti mirisi, pljesni miris, sumporni miris. Najčešće je jače razvijen zametak koji je mučkav i često puta je krvavi sadržaj. Ovdje imamo primjer školjkaša, kao što su dagnje ili recimo kamenice. Ako se radi o senzorskim svojstvima koja su u redu, ljuštora je čista, rubovi su neoštećeni, na dodir se zatvara. Sadržaj školjke je obično bistar i ugodna je specifična mirisa, za razliku od pokvarene koja je otvorena i neugodnog mirisa. Kad govorimo o polutrajnim salamama ili sirevima, boja je obično ujednačena, ružičasto-crvena, dakle, dijelovi bijele boje, miris karakterističan, sir je karakteristične boje i ugodna mirisa, za razliku od pokvarenih proizvoda gdje salame mogu biti gnjecave, različitih boja, žuta boja slaninastih dijelova, dakle, mirisi mogu biti kiselkasti, užegao, sir je najčešće i nadut, pljesniv, kiseo, užegao i može biti gorkog okusa. Također, kod kvarenja hrane može doći i kod kolača i sladoleda. Kad govorimo o ispravnim uzorcima kolača i sladoleda, onda je najčešće boja i miris karakteristični za određenu vrstu. Međutim, kad govorimo o pokvarenim kolačima ili sladoledu, gube se njihove karakteristične osobine, često puta može doći do topljenja sadržaja, ispucalosti, otvrdnulosti, može se mijenjati okus i miris, tako da vrlo lako možemo uočiti pokvarenu hranu. Što je mikrobiološko kvarenje hrane? To je kvarenje hrane koje je uzrokovano mikroorganizmima. Mikroorganizmi u hranu dospijevaju iz vode, iz zraka, iz prašine, ima ih u zemlji, mogu dospjeti iz pribora i posuđa, a izvor mikroorganizama mogu biti ljudi i životinje. Koji su uvjeti potrebni za rast mikroorganizama? To je hrana, temperatura, vrijeme prisutnosti mikroorganizama u povoljnim uvjetima. Za rast mikroorganizama potrebna je i voda, kisik, pH, odnosno kiselost. Jedno od najznačajnijih parametara koji su važni mikroorganizmima jesu temperatura i najpovoljnija temperatura za njihov rast je između 30 i 37 stupnjeva Celzijusa. Što znači dobra praksa u procesu rukovanja s hranom? To je držanje pod kontrolom mikroorganizama koji uzrokuju kvarenje hrane i sve bolesti koje prenosimo hranom. Dobra praksa postiže se pravilnim čišćenjem, pranjem i dezinfekcijom, održavanjem osobne higijene, zatim čuvanjem hrane na odgovarajućoj temperaturi. Dobru praksu provodimo i pravilnim odmrzavanjem, pravilnom termičkom obranom hrane, sprječavanjem križne kontaminacije te pravilnim dodavanjem aditiva. Temperaturni režim čuvanja hrane. Temperatura u hladnjaku kod čuvanja hrane mora biti između 4 i 8 stupnjeva Celzijusa, zbog toga što znatno usporava rast mikroorganizama. Kako ćemo pravilno termički obrađenu hranu ohladiti? U šokeru, to je uređaj za brzo hlađenje i zamrzavanje hrane,
kako bi se temperatura hrane brzo spustila na temperaturu od 4 stupnjeva Celzijusa, koja više nije pogodna za rast mikroorganizama. Hlađenje se provodi u tri faze. U prvoj fazi spuštamo temperaturu hrane do 60 stupnjeva Celzijusa na sobnoj temperaturi, otprilike oko 30 minuta. U drugoj fazi hlađenja brzo hladimo hranu u rashladnom uređaju do plus 10 u roku narednih 4 sata. I u trećoj fazi brzo se dalje hladi hrana do 4 stupnjeva Celzijusa kroz nekih narednih 2 sata. Ono što je važno kod hrane, da ohlađenu hranu uvijek označimo datumom pripreme kako bi se moglo primijeniti načelo ono što je prvo uskladišteno da prvo i upotrijebimo. Kako ćemo pravilno odmrznuti hranu? Ispravan postupak odmrzavanja hrane važan je za sprečavanje rasta bakterija koje su opasne za zdravstvenu ispravnost hrane. Temperatura zamrzivača je barem minus 18 stupnjeva Celzijusa ili niže, a odmrzavanje se može provoditi u rashladnom uređaju u mikrovalnoj pećnici ili se odmrzava hrana pod tekućom hladnom vodom. Važno nam je pravilo da jednom odmrznuta hrana ne smije se ponovno zamrzavati. Odmrzavanje hrane u hladnjaku. Kada odmrzavamo hranu u hladnjaku, ona se mora čuvati u prekrivenim i zaštićenim posudama i vrlo je važno da pazimo na križnu kontaminaciju, što znači da ne zagadimo druge proizvode ili radne površine u hladnjaku sa nekom hranom. Na primjer, meso ili perad važno je da čuvamo u odvojenim posudama i na policama pri dnu hladnjaka. Hranu moramo kontrolirati na ostatke komadića leda u unutrašnjosti rukama ili nekim oštrim priborom i ohlađenu hranu koja se neće odmah termički obraditi, važno je da se označi datumom i vremenom odlađivanja te se pohrani u hladnjak. Što je termička obrada hrane? To je izlaganje hrane režimu visokih temperaturama. Hranu možemo termički obraditi kuhanjem, pečenjem, prženjem, pirjanjem ili recimo podgrijavanjem. Hrana će biti sigurna za konzumaciju ako se poštuju određene zahtijevane temperature u središtu hrane, a to je da je minimalno 73 stupnjeva Celzijusa barem kroz 30 sekundi. Što znači dobra termička obrada hrane? Znači da smo uništili štetne bakterije, a da je temperatura veća od 75 stupnjeva Celzijusa. Termički obrađenu hranu do podjele važno je čuvati na temperaturi od minimalno 65 stupnjeva Celzijusa. Zašto? Zbog toga što je opasna zona, odnosno temperatura koja je pogodna za rast i razvoj mikroorganizama je upravo između 8 i 65 stupnjeva Celzijusa. Kako su mikroorganizmi otporni na određenu temperaturu? Temperaturom od 120 stupnjeva Celzijusa uništavamo spore. Na temperaturi od 100 stupnjeva Celzijusa dolazi do brzog uništavanja svih vegetativnih oblika, ali ne uništavamo spore. Između 65 i 100 stupnjeva Celzijusa provodimo pasterizaciju. Na temperaturi od 40 do 60 može doći do razvoja bakterija kojima pogoduju više temperature. A na temperaturi od 20 do 40 može doći do razvoja većine bakterija, to su takozvane mezofilne bakterije. Na temperaturi od 0 do 20 razvijaju se bakterije kojima znači odgovara niska temperatura. Na minus 20 do minus 40 dolazi do progresivnog umiranja svih vrsta bakterija. Kako pravilno skladištiti hranu? Sljedivost hrane moramo primjenjivati i tijekom skladištenja hrane. Ono što je važno da redovito kontroliramo rokove trajanja hrane. Sva uskladištena hrana, uključujući gotova jela, potrebno je koristiti i rotirati tako
da se poštuje načelo prvo unutra i prvo van. Hrana tijekom skladištenja mora biti zaštićena od kontaminacije, a sirovine skladištimo u uvjetima koje je za njih propisao proizvođač. Kako skladištimo sirovine i gotove proizvode u suhom skladištu? U suhom skladištu čuvamo hranu i sirovine koje nisu lako pokvarljive. To je recimo riža, tjestenina, brašno, piće, različita konzervirana hrana. U takvim skladištima mora biti adekvatna ventilacija, bilo prirodna ili umjetna, i sirovine ne smijemo odlagati direktno na pod prostorije ili naslanjati na zid. Hranu skladištimo na policama ili na paletama, a temperatura suhog skladišta ne smije biti veća od 23 odnosno 25 stupnjeva Celzijusa. Kako skladištimo sirovine i gotove proizvode? Lako pokvarljiva hrana pohranjuje se u hladnjacima. Sve komore i rashladni uređaji moraju biti opremljeni termometrom za praćenje temperature. Također moramo osigurati ispravnost svih uređaja za hlađenje, a hranu biljnog i životinjskog porijekla moramo odvojeno čuvati u zasebnim rashladnim uređajima. Također, termički obrađenu hranu i sirovu hranu moramo odvojeno čuvati isto u rashladnim uređajima. Kontrola temperature u hladnjacima provodi se najmanje 2 puta dnevno. Hranu koja nije u originalnom pakiranju moramo skladištiti na način da ju stavljamo u posude i dobro označimo sa nazivom hrane i datumom. Također je važno da rashladne uređaje ne punimo previše kako bi lakše organizirali stavljanje hrane, kako bi lakše pratili datume i kako bi smanjili mogućnost križne kontaminacije. Skladištenje sirovina i gotovih proizvoda u zamrzivačima. U zamrzivačima skladištimo proizvode na način da uklonimo vanjsku ambalažu, te također primjenjujemo pravilo prvo unutra pa prvo van. Moramo voditi brigu oko rokova trajanja i ono što je važno da jednom odmrznuta hrana ne smije se ponovno smrzavati. Adekvatna temperatura za čuvanje zamrznute hrane, znači u zamrzivačima, je minus 18 stupnjeva Celzijusa ili niže. Što je križna kontaminacija? Križna kontaminacija je prijenos štetnih mikroorganizama, a možemo ih prenositi sa sirove hrane na hranu koja je spremna za uporabu, za konzumaciju. Zatim možemo ih prenositi s pribora koji koristimo na hranu ili sa osoblja na hranu. Kako ćemo spriječiti križnu kontaminaciju? Ruke i opremu oprati, dezinficirati prije i poslije uporabe, odvojiti sirove namirnice od pripremljene gotove hrane, koristit ćemo posebne hladnjake za sirovu i pripremljenu hranu, također upotrebljavat ćemo zasebne daske i noževe za sirovu hranu i gotovu i pripremljenu hranu. Spriječit ćemo križnu kontaminaciju i na način da što više koristimo ubruse za jednokratnu upotrebu, te izbjegavati direktan kontakt rukama sa hranom koja je spremna za upotrebu, odnosno konzumiranje. Na ovim slikama možemo vidjeti kako ćemo spriječiti križnu kontaminaciju. Rekli smo da ćemo izbjegavati kontakte hrane i ruku, da ćemo pravilno koristiti pribor, da ćemo odvojiti sirovu hranu i hranu koja je spremna za upotrebu. Što je konzerviranje hrane? Konzerviranje je postupak čija je svrha u što većoj mjeri i kroz što duži period očuvati sigurnost i izvornu kvalitetu neke hrane s ciljem da spriječimo njeno kvarenje ili razgradnju, odnosno degradaciju. Osim što očuvamo izvornu kvalitetu, održavamo svojstva hrane te produžujemo komercijalnu vrijednost i trajnost. Postoje nekoliko načina konzerviranja hrane. To su fizikalni postupci konzerviranja, kemijski ili biološki postupci konzerviranja hrane.
Fizikalne postupke konzerviranja provodimo pomoću niskih temperatura, visokih temperatura ili isušivanja. Niske temperature koristimo u hladnjacima, one nam usporavaju i ograničavaju rast mikroorganizama koji su prisutni u hrani i te temperature su najčešće od 0 do 4 stupnjeva Celzijusa. Također, u niske temperature ulazi i zamrzavanje, gdje najčešće duboko zamrzavamo hranu na temperaturi od minus 18 stupnjeva Celzijusa. Fizikalni postupci konzerviranja sa visokim temperaturama su recimo pasterizacija. Pasterizacijom smanjujemo broj mikroorganizama, ali se ne uništavaju svi mikroorganizmi. I ona je uglavnom na temperaturi od 65 do 100 stupnjeva Celzijusa. Također, možemo uništavati mikroorganizme sterilizacijom, gdje uništavamo sve mikroorganizme i to na višoj temperaturi od 100 stupnjeva Celzijusa. Treći način fizikalnih postupaka je isušivanje, gdje zapravo provodimo uklanjanje vode iz hrane, čime sprečavamo rast i razmnožavanje mikroorganizama. Kemijski postupci konzerviranja provode se prirodnim konzervansima i kemijskim konzervansima. U prirodne konzervanse ulazi šećer, kuhinska sol ili recimo vinski ocat. Na primjer, šećer možemo koristiti kod pripreme marmelade ili kandiranog voća, dok kuhinsku sol možemo koristiti kod soljenja, koncentrirane otopine, salamure i sl. Također, dakle, u prirodne konzervanse ulazi vinski ocat koji nam omogućuje da snizimo pH u hrani, znači povećamo kiselost, što najčešće mikroorganizmima ne odgovara i često se u praksi kombinira sa pasterizacijom, odnosno sa solima. Od kemijskih konzervansa koji se najčešće koriste u industriji, dakle, koriste se soli benzoeve sorbenske kiseline ili kombinacije pojedinih konzervansa, odnosno sumpornog dioksida, sulfetne kiseline, njene soli itd. Treći način konzerviranja su biološki postupci. Kroz biološke postupke provodimo zapravo proces mliječno-kiselog vrenja. Dolazi do stvaranja mliječne kiseline zbog bakterija koje djeluju na ugljikohidrate koji su prisutni u sokovima ove vrste hrane. Na takav način provodimo konzerviranje kiselog zelja, kisele repe, proizvodimo zelene masline, dakle također konzerviranjem biološkim postupcima. Ono što je specifično kod ovog načina konzerviranja da proizvodi dobiju specifičan okus i miris. Osnove označavanja hrane. Hrana koja se stavlja na tržište mora imati tekst označavanja, odnosno deklaraciju. Deklaracija mora biti napisana na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu. Sve što može biti na deklaraciji, to su naziv hrane, sastav hrane, informacije o alergenima, neto količina hrane, datum minimalne trajnosti ili upotrijebiti do datum, zatim zemlja i mjesto porijekla, posebni uvjeti čuvanja, upute za upotrebu, zatim nutritivna deklaracija. Na deklaraciji može biti i lot, odnosno ime i naziv i adresa subjekta u poslovanju s hranom. Sve informacije moraju biti lako uočljive i na vidljivom mjestu i jasno čitljive, nikako ne smiju biti izbrisive, a informacije također ne smiju biti skrivene, odnosno prekrivene ili prekinute nekim drugim pisanim ili slikovnim prikazima ili nekim drugim materijalima, etiketama, kao što je na primjer akcija sniženo. Nikako je ne smijemo prelijepiti preko deklaracije. Kako tumačimo rokove trajanja? Što znači upotrijebiti do, a što znači najbolje upotrijebiti do? Upotrijebiti do ukazuje na sigurnost hrane, odnosno predstavlja rok nakon čijeg isteka hranu nipošto ne smijemo konzumirati. Zbog toga što se radi uglavnom o brzo pokvarljivim namirnicama koje mogu predstavljati opasnost za ljudsko zdravlje.
Takve namirnice su, na primjer, svježe mlijeko, svježe meso i sl. Najbolje upotrijebiti do govori o kvaliteti hrane zapravo, odnosno nakon njegovog isteka hrana još uvijek određeno vrijeme je sigurna za konzumaciju, pod uvjetom da se čuvala prema uputama koje su navedene na pakiranju i da nije pakiranje bilo oštećeno. Međutim, proizvođač više ne jamči da će proizvod biti jednake kvalitete zbog toga što recimo hrana počinje gubiti aromu ili neka slična svojstva. Kao što smo spomenuli, upotrijebiti do znači da nakon isteka navedenog roka hrana je zdravstveno nesprema i ne smije se koristiti. Kod oznake najbolje upotrijebiti do, znači hrana više nije nužno zdravstveno neispravna, ali može biti narušene kvalitete. Međutim, postoji i hrana koja ne treba imati navod roka trajnosti, a to su voće, povrće, vino, pića sa više od 10% alkohola, recimo ocat, sol, šećer, pekarski proizvodi, bomboni, žvakače gume i slični proizvodi. Kako označavamo nezapakiranu hranu? Ovdje je primjer krafne. Na krafni moramo imati popis sastojaka, kao što vidimo ovdje, pšenično brašno, šećer, mlijeko, jaja, sol itd. I upotrijebiti do, znači ne mora imati rok trajanja. Važno je da ima neto količinu, dakle podatak koji će biti napisan na proizvodu. Kad govorimo o drugom primjeru gdje nam je spomenuta pljeskavica, onda ćemo vidjeti da u popis sastojaka, dakle, ulazi mljeveno meso, goveđe, začini, celer itd. Ali ono što je obavezno, a to je navođenje, dakle, roka trajanja, obavezno upotrijebiti do. Kod označavanja nezapakirane hrane, vrlo je važno istaknuti alergene. Potrebno je navesti popis sastojaka u pisanom obliku, međutim, alergeni moraju biti istaknuti ili masnim slovima ili kosnim slovima da se uoče u odnosu na ostali tekst. Pa tako kad govorimo recimo o pekarskim i slastičarskim proizvodima, konditorskim proizvodima, desetima, mesnim pripravcima, obavezno moramo istaknuti na deklaracijama ili na sastojcima alergene. Ili ono što je druga mogućnost postoji, znači o alergenima možemo dati informaciju usmeno, znači komunikacijom, ukoliko se nađemo u uvjetima i situaciji da to uopće možemo učiniti. Što je sljedivost hrane? To je zapravo mogućnost ulaženja u trag hrane ili nekoj sirovini ili nekoj drugoj tvari koja je namijenjena za ugrađivanje u hranu kroz sve faze proizvodnje, prerade i distribucije. Serija ili lot podrazumijevaju seriju prodajnih jedinica hrane koja je proizvedena, prerađena ili pakirana u gotovo jednakim uvjetima. Tako po lotu možemo ući u trag cijeloj povijesti proizvodnje hrane ukoliko dođe slučajno do neke neželjene situacije. Oznaku lota nije potrebno navoditi u slučaju hrane koja je označena datumom minimalne trajnosti, odnosno upotrijebiti do datumom, kada taj datum sadrži najmanje oznaku dana i mjeseca u tom redoslijedu. Ono što je važno da se arhivira sva popratna dokumentacija kako bi zadovoljili zakonsku regulativu, odnosno kako bi mogli provesti i provjeriti sljedivost hrane. Koji su zahtjevi kod prijevoza odnosno transporta hrane? Prijevozna sredstva ili spremnici koji se koriste za prijevoz hrane moraju se redovito čistiti i održavati u dobrom stanju kako bi se hrana sačuvala od onečišćenja odnosno od kontaminacije. Mora biti tako konstruirana da se lako čiste i dezinficira, dakle napravljen od materijala koji neće štetno djelovati na hranu, odnosno prostor vozila, spremnici koji se koriste za prijevoz hrane ne smiju se upotrebljavati u druge svrhe. Koji su nam zahtjevi kod prijevoza hrane? Ako istovremeno prevozimo različitu hranu, ona se mora adekvatno razdvojiti.
Ako se vozilo upotrijebi koristi za transport bilo čega drugog što nije hrana ili neke drukčije hrane od one koja se inače transportira, između utovara se vozilo obavezno mora temeljito očistiti i dezinficirati. Što je hladni lanac? Hladni lanac je postupak u kojem se rashlađena i zamrznuta hrana od proizvodnje do potrošnje kontinuirano transportira i skladišti na ispravnoj temperaturi. Prijevozna sredstva, spremnici, koji se upotrebljavaju za prijevoz takve hrane koja zahtijeva poseban temperaturni režim, najčešće se radi o niskoj temperaturi, moraju biti takvi da se hrana u njima može održavati kontinuirano na takvoj niskoj odgovarajućoj temperaturi koja se može pratiti. Znači, u hladnom lancu od samog procesa proizvodnje pa do konzumacije, dakle, hrana mora biti na niskim točno određenim temperaturama. Kod transporta hrane važan nam je temperaturni režim. Gotova jela čuvamo na toplom i temperatura mora biti veća od 65 stupnjeva Celzijusa. Kad govorimo o transportu hladne hrane, onda će biti temperatura od 0 do 4 stupnjeva Celzijusa. Ukoliko se transportira zamrznuta hrana, tada ćemo je transportirati na temperaturi od minus 18 stupnjeva Celzijusa. Ambalaža za hranu. Ambalažu koju koristimo kod hrane i namirnica može biti prodajna ili primarna ambalaža, skupna ili sekundarna ambalaža, te transportna ili tercijarna ambalaža. Što je ova prva prodajna, odnosno primarna ambalaža? To je ambalaža koja dolazi neposredno u dodir sa hranom. U njoj proizvod, dakle, prodajemo kupcu i ne smije utjecati na senzorska, kemijska i fizikalna svojstva same hrane. Također, takva ambalaža ne smije sadržavati tvari, mikroorganizme koji bi mogli štetno djelovati na ljudski organizam. Druga skupina, odnosno sekundarna ambalaža, je ona koja ne dolazi u neposredan dodir s hranom. Ona sadrži više proizvoda u primarnoj ambalaži, proizvodi koji su pristupačni kupcu u nekakvoj skupini, a može se izdvojiti i uzeti pojedinačno. Treća skupina, transportna ili tercijarna ambalaža, je zapravo vanjska ambalaža koja ne dolazi također u neposredan dodir sa hranom. Ona nam je zapravo zaštitna ambalaža koja nam omogućava lakši prijevoz, pretovar, rukovanje određenom količinom proizvoda koje je pakirano samo u prodajnoj ili u prodajnoj i u skupnoj ambalaži. Ako je ambalaža namijenjena za direktan dodir sa hranom, mora imati oznaku. Najvažnija uloga je zaštita hrane od nepovoljnih utjecaja okoliša za vrijeme prijevoza, skladištenja i prometa uopće. I ambalaža, i posuđe, i pribor, oprema itd. svi zapravo moraju biti provjereni i zdravstveno ispravni i nikako ne smiju biti izvor kontaminacije za hranu. Materijali koji se koriste za pakiranje i skladištenje ne smiju biti izloženi riziku kontaminacije i kod postupaka pakiranja i ambalažiranja mora se obavljati na način da isto se tako izbjegne kontaminacija proizvoda. Materijal koji koristimo za pakiranje i ambalažiranje hrane koji služi za višekratnu uporabu mora biti jednostavan za čišćenje i prema potrebi za dezinfekciju. Koje su opasnosti u hrani? Što je uopće opasnost? Opasnost je sve ono što može imati posljedice na ljudsko zdravlje. Opasnosti dijelimo na fizičke, kemijske i mikrobiološke. U fizičke opasnosti ulaze oštri predmeti, tvrdi predmeti, staklo, drvo, kost, plastika, to može biti nakit, ostatak nekakve ambalaže ili naša vlas kose. U kemijske opasnosti ulaze zapravo različiti kemijski spojevi. To su akrilamidi, teški metali, pesticidi,
mikotoksini, aditivi, konzervansi, boje, alergeni, lijekovi koji koristimo kod liječenja životinja, na primjer antibiotici, mogu biti sredstva za čišćenje i dezinfekciju koje nismo dobro očistili pa se ostaci mogu naći u hrani. U mikrobiološke opasnosti naravno ulaze mikroorganizmi, to su različite bakterije, često puta su to enterobakterije, ali mogu biti plijesni, kvasci i slični mikroorganizmi. Deklariranje alergena. Već smo ranije spomenuli kako ćemo označavati alergene na popisu sastojaka i slično. A ovdje definiramo što su zapravo alergeni. To su tvari koje izazivaju reakcije preosjetljivosti, odnosno alergije. Najznačajniji alergeni iz hrane mogu biti žitarice koje sadrže gluten, zatim soja, kikiriki, sezam, orašasto voće, često puta je to celer, gorušica, lupina, jaja, mlijeko, riba. Alergiju mogu izazvati i rakovi, mekušci, neki kemijski spojevi, sumporni dioksid, sulfiti itd. Spomenuli smo već da informacije o alergenima moraju biti dostupne kako na zapakiranoj, tako i na nezapakiranoj hrani. Označavanje zapakiranih proizvoda. Alergeni se nalaze na popisu sastojaka na način da su naglašeni različitim slovima, stilovima, bojama u pozadini ili masno boldano. U slučaju hrane za koju nije propisana obveza navođenja popisa sastojaka, na primjer kod vina, alergeni se navode tako da se iza riječi sadrži navede alergen. Svi zaposlenici u objektima naravno moraju biti educirani i upoznati sa internim procedurama kako ćemo kontrolirati alergene. Ovdje imamo primjer ispravnog označavanja alergena. Obavijest mora biti lako uočljiva, jasno čitljiva, neizbrisiva i kod biskvita sa mliječnim punjenjem možemo uočiti da imamo alergene mlijeko, jaja ili jačmeni slad. Što su prehrambeni aditivi? To su tvari poznatog kemijskog sastava koje se ne konzumiraju kao hrana i nisu tipičan sastojak hrane bez obzira na njihovu prehrambenu vrijednost, ali se dodaju hrani u svrhu poboljšanja nekog tehnološkog učinka ili održavanja senzorskih svojstava. Uporaba aditiva je ograničena. Postoji cijeli niz aditiva koji imaju propisane maksimalno dozvoljene koncentracije za pojedine kategorije hrane. Aditivi koji nemaju propisane maksimalno dozvoljene koncentracije smiju se dodavati u proizvodnji onoliko koliko je minimalno potrebno da bi se postigao određeni tehnološki učinak. S obzirom na tehnološku ulogu koje mogu imati u nekoj hrani, aditivi su podijeljeni u 27 funkcionalnih kategorija. Ovdje možemo vidjeti podjelu aditiva prema njihovoj funkciji, nabrojit ćemo samo neke. To su vrlo često bojila, sladila, konzervansi, antioksidansi, nekakve kiseline ili regulatori kiselosti, tvari koje sprječavaju zgrudnjavanje, tvari za povećanje volumena, različite emulgatori i učvršćivači, pojačivači aroma, tvari koje koristimo za želiranje, plinovi za pakiranje, tvari za rahljenje, zgrušnjivači, pojačivači kontrasta itd. Kod dodavanja aditiva u hranu moramo ih obavezno vagati točno prema uputi dobavljača u skladu sa internim procedurama. Objekti sa hranom moraju imati plan kontrole aditiva u gotovim proizvodima. Količina aditiva može se provjeriti laboratorijskim analizama. I svaka hrana koja sadrži dozvoljene aditive u točno određenim propisanim dozvoljenim količinama smatra se zdravstveno ispravnom. Aditivi svakako moraju biti označeni na deklaraciji, navodi se njihovo svojstvo, specifičan naziv, odnosno E broj aditiva. Prema internacionalnoj standardizaciji,
Aditivi se označavaju takozvanim E brojevima, od E100 pa sve do E1520. Ovdje imamo primjere kako recimo bojila ulaze u raspon E brojeva. Vidimo da bojila se označavaju između E100 i E181. Konzervansi, na primjer, između 200 i 285. Antioksidansi između E300 i 340 i tako dalje. Znači, regulatori kiselosti, zgušnjivači, pojačivači i okusa, svi se nalaze u nekim rasponima i označeni su velikim slovom E i troznamenkastim brojem. Što je akrilamid? Akrilamid nije tvar koja je prirodno prisutna u hrani ili se dodaje. To je kemijski spoj koji obično nastaje u hrani bogatoj škrobom prilikom pečenja ili prženja na visokim temperaturama, na primjer na temperaturi između 120 i 150 stupnjeva Celzijusa. Akrilamid nastaje zapravo određenom kemijskom reakcijom i zbog toga je važno da pratimo temperature. Pri prženju temperatura ulja u fritezi mora biti između 160 i 175 stupnjeva Celzijusa. Kad govorimo o uređajima za kuhanje, kao što su pečnica, friteza na vrući zrak, znači prethodno se moraju zagrijati na odgovarajuću temperaturu između 180 i 220 stupnjeva Celzijusa. Zašto nam je važan akrilamid? Prisutnost akrilamida u hrani može povećati rizik od razvoja karcinoma u svim dobnim skupinama, dakle govorimo o potencijalno kancerogenim spojevima. Ovdje je samo primjer kemijske reakcije kojom nastaje akrilamid. Vidimo da dolazi do posmeđivanja proizvoda, odnosno iz aminokiselina, šećera i vode koji se nalaze u nekoj hrani, na primjer u tostu ili u krumpiru, nastaje okus boja i akrilamid. Akrilamid najčešće nastaje u hrani kao što je kava, nadomjesci kave, zatim krumpirovi čipsi, prženi krumpirići, može nastati u mekanom kruhu ili hrskavom kruhu i prilikom prženja, pečenja keksa, kolača ili dvopeka. Kako ćemo ublažiti nastajanje akrilamida, na primjer kod pripreme pomfrija, krumpiriće ćemo peći ili pržiti dok ne dobiju zlatno-žutu boju. Nikako ih ne smijemo prepeći. U slučaju da pećemo manje količine krumpira, važno je skratiti vrijeme pripreme kako bi izbjegli prekomjerno tamnjenje proizvoda, odnosno nastajanje akrilamida. Također ne smijemo prepuniti košaru za prženje, nego ćemo je napuniti do oznake za polovinu kako bi se izbjeglo upijanje ulja pri duljim razdobljima prženja. Proizvode koje pripremamo u pečnici potrebno je okrenuti nakon nekih otprilike 10 minuta ili na isteku polovine vremena potrebnog kod pripreme. Za pripremu pomfrija subjekti trebaju upotrebljavati određene vodiče za procjenu boje, koji sadrže smjernice o optimalnoj kombinaciji boje niskih razina akrilamida. Vodiče moramo vidljivo istaknuti u prostorijama za osoblje koje priprema hranu i ovdje na slici imamo prikazan primjer svjetlo zlatne boje koja je ispravno pripremljena hrana, zlatno-žuta boja, također ispravno pripremljena hrana, za razliku od zlatno-smeđe, gdje ne smijemo prihvatiti takvu boju kod pečenja pomfrija. Ovdje na slici možemo vidjeti kako se mijenjaju boje, kakav je intenzitet boje, površine kruha tijekom pečenja pri različitim temperaturama. Naravno da nikako ne možemo prihvatiti ove tamne boje kruha zbog toga što u takvom kruhu, dakle, nastale su nam prevelike koncentracije akrilamida. Ovdje je primjer kod pečenja kruha, dakle nikako ne smijemo dopustiti da proizvod zagori, previše zatamni, nego da se samo zarumeni.
Jer zbog toga, upravo što smo rekli, da tamna boja znači veći udio akrilamida za kojeg znamo da je potencijalno kancerogen. Što je voda za ljudsku potrošnju? To je voda koja je namijenjena za ljudsku potrošnju. Sva voda koja je u svojem izvornom stanju ili nakon obrade namijenjena za piće, za kuhanje, za pripremu hrane ili druge potrebe u kućanstvu. Neovisno o njenom porijeklu, odnosno o tome potječe li iz sustava javne vodoopskrbe, cisterni ili boca, odnosno posuda za vodu. Također, u vodu za ljudsku potrošnju ulazi sva voda koja se koristi u industriji za proizvodnju hrane u svrhe proizvodnje, obrade, očuvanja, stavljanja na tržište proizvoda ili tvari namijenjenih za ljudsku potrošnju. Podjela vode za ljudsku potrošnju prema porijeklu. Dakle, vodu za ljudsku potrošnju prema porijeklu dijelimo na oborinske vode, površinske i podzemne vode. U oborinske vode ulazi nam kiša, snijeg, inje ili rosa, površinske vode, dakle potok, rijeka, jezero ili more, te podzemne vode koji su najčešći izvor vode za ljudsku potrošnju. Na temelju Zakona o vodi za ljudsku potrošnju i pripadajućim pravilnicima, vodu možemo provjeriti da li je zdravstveno ispravna. Što uopće znači zdravstveno ispravna voda? To znači da ne sadrži mikroorganizme, parazite i njihove razvojne oblike u broju koji predstavlja opasnost za zdravlje ljudi. Također, voda za ljudsku potrošnju da bi bila zdravstveno ispravna ne smije sadržavati štetne tvari, kemijske tvari, u koncentracijama koje same ili zajedno s nekim drugim tvarima predstavljaju opasnost, odnosno rizik za zdravlje ljudi. Također, ono što je važno, svi parametri koji se provjeravaju, nijedan od parametara ne smije prijeći vrijednosti koje su propisane u pravilniku. Ukoliko bi nastala zdravstveno neispravna voda, u tom slučaju ako se radi o javnom objektu, moramo staviti oznaku da voda nije za piće. Zdravstvena neispravnost vode može nastati zbog samog prirodnog sastava vode ili kao posljedica ljudskih aktivnosti. Sastav vode ovisi o geološkom sastavu tla, o uginulim biljkama i životinjama, odnosno o prostorima kojima voda prolazi. Čovjek također može utjecati na neispravnost vode na način da ljudske životinske otpadne tvari iz kanalizacijskih sustava se ispuštaju u prirodu ili okoliš. Također, industrija sa teškim metalima, arsenom, kadmijem, živom, bakrom, kromom, olovom može zagaditi i kontaminirati vodu za piće, odnosno vodu za ljudsku potrošnju. Onečišćenje nam može doći iz poljoprivrede, korištenjem gnojiva, korištenjem pesticida. Može doći do ispiranja u prirodne vode, odnosno u naš izvor vode za ljudsku potrošnju. Voda se može onečistiti vodovodnim instalacijama. Često puta teški metali poput olova mogu biti u povećanoj koncentraciji u vodi za ljudsku potrošnju. Ukoliko provodimo dezinfekciju, pročišćavanje vode, kao nusprodukti mogu nastati određeni kemijski spojevi kao što su recimo trihalometani, koji također mogu biti razlog zdravstvene neispravnosti vode. Voda može biti mikrobiološki onečišćena, što znači da imamo prisutne mikroorganizme, na primjer Escherichia coli, enterokoke ili neke druge patogene mikroorganizme, koji su uzrok zdravstvene ispravnosti vode i kao takvu ne smijemo koristiti za pripremu hrane. Ukoliko dođe do onečišćenja vode mikroorganizmima, možemo ih eliminirati iz vode na nekoliko načina. UV zrakama, gama zrakama, ultrazvukom, ozonom ili klorom. Jedan od najstarijih načina koji se prije primjenjivao dezinfekcije vode bilo je prokuhavanje vode. Međutim, danas najčešći oblik dezinfekcije je kloriranje.
Ono što je standardno kloriranje, kada dodamo određenu dozu klora, smije u vodi maksimalno zaostati 0,5 mg po litri slobodnog rezidualnog klora. Kada provodimo dezinfekciju, na primjer, izosanom, provodi se na način da se doda oko 1,5 do 2 grama izosana na kubik vode, odnosno na 1000 litara vode. Takva voda pogodna je za piće već otprilike nakon 30 minuta nakon otapanja granulata izosana. Zdravstveno ispravan led. Led se mora proizvoditi isključivo od vode za ljudsku potrošnju i to zdravstveno ispravne vode. Poklopci vrata ledomata tijekom rada moraju biti zatvorena, a ledom moramo rukovati na način da se zaštiti od kontaminacije. Žlica koja se koristi za vađenje leda iz ledomata mora biti redovito oprana, dezinficirana i mora se čuvati i držati na prikladnom mjestu izvan uređaja. Ledomate svakako moramo redovito čistiti, dezinficirati i najmanje jednom tjedno, a po potrebi i češće. U slučaju kvara ledomata, odnosno izostanka električne energije, potrebno je isprazniti vodu te očistiti i dezinficirati cijeli ledomat. Ako objekt slučajno koristi tehničku vodu, ima proizvodnju pare, rashladne procese itd., takva voda nikako ne smije biti povezana sa pitkom vodom, odnosno vodom za ljudsku potrošnju, koja dolazi u kontakt sa hranom ili priborom za hranu. Voda nam je potrebna za život čovjeka i sve higijenske potrebe. Međutim, važno je da bude zdravstveno ispravna. Kako bi bili sigurni da je voda zdravstveno ispravna, potrebno je povremeno provjeravati kvalitetu vode laboratorijskim ispitivanjima. Također, moramo voditi brigu o svojem unutarnjem vodoopskrbnom sustavu da ne bi došlo do kontaminacije i zdravstvene neispravnosti vode. Na primjer, ako voda iz slavine dovoljno se ne ispire filter na završetku slavine, redovito se ne čisti, postoji mogućnost razvoja mikroorganizama, bakterija, kao što je recimo pseudomonas, aeruginoza ili nekih drugih bakterija, čime voda postaje zdravstveno neispravna. Kao što smo već spomenuli, da bi smatrali vodu nakon ispitivanja da je zdravstveno ispravna, ona ne smije sadržavati mikroorganizme, parazite i njihove razvojne oblike u broju koji bi predstavljao rizik za ljudsko zdravlje. Također ne smije sadržavati štetne kemijske tvari kao što su možda pesticidi, teški metali i sl. U koncentracijama koje same ili zajedno s nekim drugim tvarima predstavljaju rizik za ljudsko zdravlje. Svi parametri koji se ispituju u vodi za ljudsku potrošnju moraju biti ispod propisanih granica u pravilniku kako bi je smatrali zdravstveno ispravnom. Vodom se možemo skrbiti iz javnih vodovoda. To je situacija kad javni isporučitelji vodnih usluga isporučuju vodu, takozvani gradski vodovod. Voda iz javnih vodovoda kontrolira se redovito putem internih ili vanjskih laboratorija, putem monitoringa ili putem službene kontrole, odnosno na zahtjev sanitarne inspekcije. U tom slučaju, kad smo na gradskom vodovodu, subjekt u poslovanju sa hranom mora manje voditi brigu oko kvalitete vode zbog toga što isporučitelj mora osigurati zdravstveno ispravnu vodu. Međutim, i dalje si moramo voditi brigu oko takozvane unutarnje mreže koja se nalazi unutar samog našeg objekta, zbog toga što postoji cijeli niz kontaminanata koji bi mogli biti uzrok zdravstvene neispravnosti naše vode. Na primjer, legionela, pseudomonas aeruginosa i druge bakterije. Isporučitelji koji nam dostavljaju vodu moraju obavezno na svojim mrežnim stranicama
Objaviti cjelokupnu analizu vode koja je dostupna svim subjektima i cijeloj javnosti. Vodom se možemo opskrbiti iz individualnih sustava. To su bunari, cisterne, gušterne, manji spremnici vode i sl. U pravilu nemaju učinkoviti nadzor nad vodom koju koriste i zbog toga se mora kontrolirati 4 puta godišnje, jednom kvartalno, na osnovne pokazatelje. Pokazatelje A analize iz pravilnika. Također moramo poduzimati mjere kako bi osigurali ispravnost vode ukoliko analiza ukaže odstupanje nekog parametara. Nakon poduzetih mjera također ponovno ispitivanjima moramo provjeriti kvalitetu vode. Treći način opskrbe vodom je iz takozvanih lokalnih vodovoda. To su subjekti koji su spojeni na lokalne vodovode, kojima ne upravljaju zapravo javni isporučitelji. To su najčešće bunari koji opskrbljuju više objekata, više kuća, selo ili neku ulicu. Također, oni moraju češće kontrolirati vodu u svom objektu, voditi brigu, odnosno provoditi ispitivanja 4 puta godišnje, odnosno jednom kvartalno. Pravilno zbrinjavanje otpada. Na temelju Zakona o gospodarenju otpadom, to je svaka tvar ili predmet koji posjednik mora odbaciti, a čije su skupljanje, prijevoz i obrada nužni u svrhu zaštite javnog interesa. Jedno od načela gospodarenja otpadom je načelo da onečišćivač plaća, što znači da proizvođač otpada, posjednik otpada, snosi troškove gospodarenja otpadom te je financijski odgovoran za provedbu svih sanacijskih mjera zbog štete koju je prouzročio ili bi je mogao prouzročiti svojim otpadom. Pod otpadom se podrazumijeva i bilo koji dio hrane, materijala za pekiranje pa i samog pribora za čišćenje koji zapravo više nisu prikladni za uporabu. Otpad koji može nastati u našem objektu dijelimo na kruti i tekući otpad. Važno je istaknuti da otpad predstavlja zapravo rizik od moguće fizičke kontaminacije hrane zbog toga što privlači štetnike i predstavlja opasnost od križne kontaminacije druge hrane patogenim mikroorganizmima. Organski otpad moramo što je prije moguće uklanjati iz prostora u kojem rukujemo hranom. Ako imamo u proizvodnji hrane i otpadno ulje, moramo osigurati zbrinjavanje ulja i drugog otpada u skladu sa posebnim propisima koji se odnose upravo na ovakve vrste otpada. Posude za otpad moraju se nalaziti na mjestima gdje otpad nastaje, moraju imati poklopac, pedalu, znači moraju spriječiti kontaminaciju u proizvodnji hrane. Prostori za odlaganje otpada moraju biti izgrađeni tako da se mogu lako higijenski održavati i naravno da se spriječi ulaz štetnika. Kod pripreme hrane redovito moramo provoditi čišćenje, pranje i dezinfekciju pribora, opreme i svih radnih površina. Za provedbu pravilnog pranja i dezinfekcije koriste se različiti pribor i oprema za pranje te različita kemijska sredstva. Kako moramo održavati prostorije i opremu? Redovito moramo provoditi pranje, dezinfekciju pribora, svih uređaja kojima rukujemo i cijelog prostora u kojem radimo. Svi uređaji moraju biti održavani u dobrom stanju kako bi se opasnost od kontaminacije smanjila na najmanju moguću mjeru. Također na tržištu postoji niz različitih sredstava koja se koriste. I ona moraju biti svakako prikladna za čišćenje našeg pribora, uređaja i površina. Kako ćemo pravilno provesti čišćenje i dezinfekciju? Pravilno ćemo to provesti na način da prvo provedemo zapravo čišćenje kako bi se s predmeta i površina očistile grube nečistoće i prljavštine. Nakon toga slijedi postupak pranja kako bi se s predmeta i površina oprali svi tragovi nečistoća, na primjer masnoće i slično.
Zatim, pribor i oprema koje koristimo moraju biti namjenski, znači krpe, spužvice, metle itd. i redovito se moraju mijenjati ukoliko uslijed korištenja postanu neupotrebljivi za pravilnu upotrebu. Nakon čišćenja i pranja provodimo dezinfekciju, odnosno uništavamo mikroorganizme kako bi spriječili kontaminaciju hrane. Što je dezinfekcija? Dezinfekcija uništava cijeli niz vegetativnih oblika mikroorganizama ili ih smanjimo na razinu koja ne šteti ljudskom zdravlju, odnosno sprječavamo mogućnost infekcije kojom se stvari i predmeti čine sigurnim za rukovanje. Dezinfekcijom zapravo štitimo korisnike usluga i djelatnike. Uz dezinfekciju postoji postupak sterilizacije, to je postupak kojim se uništavaju sve vrste i svi oblici mikroorganizama na nekoj opremi ili predmetima. Sterilizacija se najčešće provodi vrućom vodenom parom pod tlakom i to uglavnom za pribor koji podnosi visoke temperature. Kako ćemo kontrolirati štetnike? Štetnici su prenositelji uzročnika zaraznih bolesti, a mogu izazivati fizičko oštećenje prostora i opreme u kojima se obavlja poslovanje. Objekt mora biti izgrađen na način da se onemogući prodor štetnicima i zbog toga moramo postaviti mreže na ventilacijskim i drugim otvorima. Također, moramo zatvoriti mrežama i zvonima sifona odvodne kanale i druge otvore kroz koje bi štetnici mogli prodjeti u objekt. Podove, zidove, krovove, vrata ili prozore koji se otvaraju moramo držati u dobrom stanju bez oštećenja i otvora kako bi spriječili ulaz štetnika. Kako ćemo prepoznati štetnike? Najčešći štetnici u našem objektu mogu biti štakori i miševi. Znakovi kako ih možemo uočiti ili prepoznati u prostoru su njihovi mali tragovi koji se mogu naći u prašini, izmet, rupe u zidovima i vratima ili njihova gnijezda. Kako ćemo prepoznati muhe i leteće insekte? Naći ćemo tijela insekata, žive insekte, gnijezda, čuti ćemo možda zujanje ili naći eventualno neke crviće. Žohari također mogu biti štetnici u našem objektu. Možemo naći same žohare, njihov izmet ili eventualno jaja. Mravi kao štetnici mogu napraviti male hrpe pijeska ili tla koje možemo uočiti u objektu. Zatim možemo naći same insekte ili u ljetnim vrućim danima možemo naći i leteće mrave. Ptice ćemo prepoznati po perju, izmetu, gnijezdima, po buki koju stvaraju ili ćemo naći same ptice. Ostali kukci, koji su pokretni insekti i mali crvići, također se mogu pronaći u objektima. Ono što je važno, ako zaposlenici uoče tragove štetnika, moraju obavezno prijaviti svojim nadređenim osobama ili pozvati ovlaštenu pravnu osobu. DDD mjere, to su mjere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije. Da bi pravilno provodili DDD mjere, moramo imati plan kontrole štetnika. To ima svaki subjekt u poslovanju s hranom i provodi se kroz preventivne DDD mjere. Subjekt mora sklopiti ugovor sa ovlaštenom pravnom osobom. Što je dezinsekcija? To je skup različitih mjera, načina, mehaničkih ili kemijskih, koje se poduzimaju s ciljem smanjenja populacije ili potpunog uništenja štetnih člankonožaca, odnosno insekata, na površinama, u prostoru ili u cijelom objektu. Deratizacija, to su skup mjera, mehaničkih ili kemijskih, koje se poduzimaju sa ciljem smanjenja populacije ili potpunog uništenja štetnih glozavaca kao što su miševi ili štakori, na primjer, na površinama, u prostoru ili negdje u objektu. Hvala na pažnji!